Dobar dan, gledatelji Večernjeg lista. Evo, uživo smo u Bogovićevoj u centru Zagreba. Obilazimo malo kafiće, zato što se od danas se napokon kava mogu piti i u unutrašnjosti kafića. No, danas je baš lijepo vrijeme, toplo je, gotovo pa ljetna temperatura i zato većina zapravo unutrašnjosti kafića su još uvijek prazne, jer su svi zapravo većinom odlučili piti kavu vani. No, konobari su nam rekli da se pripremaju, da očekuju dobar promet, da očekuju da će sve proći u redu i da će sad imati malo više prometa nego do sad. Podsjetimo, znači od danas do 15. rujna vrijedi mjera po kojoj se može sjediti, znači kafa se smije uzimati i u unutrašnjosti kafića. Svi gosti moraju držati razmak, odnosno razmak među stolova mora biti otprilike oko 1,5 m. Zaposlenici uvijek moraju nositi maske, dezinficirati stol uvijek, nakon svakog novog gosta. Moraju također svi gosti kafića moraju sjediti, ne smiju ostajati. I ako idu na primjer na toalet ili bilo kojem trenutku se moraju maknuti od stola, moraju znači imati masku na licu. No eto, kako smo rekli, već trenutno su sve terase pune, unutrašnje kafiće su još uvijek prazne jer je baš danas lijepo vrijeme, toplo je i baš je prava atmosfera za piti kavu na suncu, premda se konobari nadaju i misle da će imati također, kad bude zahladilo, kad bude malo ružnije vrijeme, da će onda moći posluživati svoje gosti unutra, da će biti puno prometa i da će se to malo, da će pomoći to u oporavku od korona krize koja traje već godinu i pol dana. Evo, za one koji su se sad ponovno uključili, nalazimo se na Cvjetnom trgu, došli smo tu iz Bogovićeve. Trenutno obilazimo kafiće u centru grada, s obzirom da se od danas napokon kave može piti, odnosno pića se mogu piti i unutrašnjosti ugostiteljskih objekata. No, kako je danas zaista jako lijepo vrijeme i toplo, većina ljudi su odlučili ipak sjesti vani, kao i inače. Premda se konobari nadaju da će im opuštanje mjera i mogućnost da mogu posluživati svoje goste i unutra, dite kako pomoć u prometu, unatoč mjerama koje su još uvijek predviđene s obzirom na koronu. Znači, moraju se nositi maske u svakom trenutku, osim kad se sjedi za stolom. Konobari moraju nositi maske uvijek. Svaki put kad se moraju maknuti sa stola, moraju znači, staviti goste masku natrag. Nema sjedenja, nema stajanja, ispričavamo se, nego se može samo sjediti, a razmak između stolova uvijek mora biti oko 1,5 m, svak stolovi se moraju stalno dezinficirati nakon svakog gosta. Kao što se može vidjeti, ljudi za kavu ima puno i zainteresiranost je velika, premda evo zbog lijepog vremena ljudi uglavnom sjede vani, ne unutra. No, dolaskom hladnog vremena, dolaskom jeseni i hladnih temperatura, kiša, sigurno će onda većina njih poći ipak i unutra. Konobari kafića su uglavnom optimistični, nadaju se da će im popuštanje mjera pomoći, da će im se promet popraviti i da će se napokon moći uskoro vratiti na stari način poslovanja. Evo, hvala vam lijepa na gledanju i do idućeg javljanja.